Evo da se malo smirimo. Dobro jutro, braćo i sestre. Dobrodošli svi u dom gospodnji. I moja je molitva da se ovoga jutra osjećamo dobro u domu gospodnjem, jer je dobro biti u njemu. Na početku bih htio dati neke obavijesti koje sam dobio da ih pročitam, tako da poslije onda možemo ići u službu i otvoriti svoja srca. Ovako, u srijedu u 17 sati za sve voditelje kućnih grupa ima sastanak gore u onoj prostoriji, znači srijeda 17 sati. Svi voditelji ovih molitvenih kućnih grupa bi trebali doći na sastanak sa pastorom. Onda ovako, u petak imamo post i molitvu. To već svi znamo da je, jel, kada bude prvi petak, da bi trebali doći svi kao crkva Božja da molimo i tražimo Božju milost. Ovoga petka će se moliti što dolazi za crkvu iz Đakova. Znači, nosimo i te naše crkve koje su okolo, koje su manje i koje imaju i možda i više i problema i svega, da bi gospodin i njih blagoslovio obilno i da bi mogli da djeluju i rade. U subotu imamo jedan radostan događaj, to je vjenčanje, tako, u 17 sati brat Matej Kolarić se ženi sa svojom zaručnicom i svi koji god možete dođite, znači subota 17 sati. Dobro došli svi. Sljedeće događanje koje imamo, to je žetvane zahvala koja treba biti u nedjelju. Znači, u nedjelju, ovo sad što dolazi sljedeću, bit će žetvena zahvala. Pastor je ovako zamolio da ako kogod ima nešto kod kuće, od povrća, od voća, od bilo čega, i želi to donijeti u crkvu, da se to može se donijeti i da se pridonese tome da se napravi ovdje. Znate kako uvijek bude lijepi ovdje ugođaj i lijepo je vidjeti. Znači, u nedjelju imamo, a to će se donositi u omladinsku salu dolje. Znači, kogod ima. To je ono što se tiče obavijesti i sada ćemo krenuti malo na službu. Ovako, želim ovoga jutra pročitati jedan tekst koji kaže ovako, Hebrejima 3.16 piše, gdje kaže ovako, dakle, pristupajmo s pouzdanjem prijestolu milosti da primimo milosrđe i nađemo milost za pravodobnu pomoć. Pročitat ću ga još jedan put. Dakle, pristupajmo s pouzdanjem prijestolju milosti, da primimo milosrđe i nađemo milost za pravodobnu pomoć. I želim da malo razmišljamo o ovome, zadnji redak što kaže, za pravodobnu pomoć. Mi u životu uvijek tražimo, jel da nam se sve da odmah, a to ne ide. A Bog zna kada je najpotrebnije za čovjeka da dobije pravodobnu pomoć. Kada sam zadnji put vodio službu, onda sam govorio o tome, vjerova Abraham, je li tako? I Bog mu to uračunao u pravednost. Da li svako od nas može reći, ja vjerujem to i da će mi Bog uračunati u pravednost? To je ono što je bitno u našem životu, da vjerujemo Bogu u svakim situacijim našega života. Jer vjerovat Bogu nije samo igra, znači vjerovat treba Bogu u svim situacijama koja nas nalaze u životu. Čuo sam jednu priču i to ću vam sad ispričati, a priča se odnosi na to o čudesima Božjim što su u Bibliji. I mnogi ljudi to jednostavno čak i ne vjeruju, kažu, pa nije moguće da se to tako desilo, da sjekira padne u vodu pa da ispliva. Pa da se desi, na primjer, šta se dešavalo. I Crveno more, i baš upravo priča govori o Crvenom moru. Ovako, u školi su učenici dobili zadatak da pišu o nekom čudu, o čudesima, znači o jednom čudu. I jedan učenik je bio kršćanin u razredu i on je napisao o čudu kako je Bog rascijepio more i kako je izraelski narod prošao kroz more, a kada je došla egipatska vojska, onda je sve njih potopila. I kad su drugi dan došli u školu, onda je učiteljica uzela, ona je bila ateistkinja i uzela je tu i pročitala ljudima, ovim djeci, ovu priču i onda je rekla, ali nije napisao nešto, htjela se izrugati, nije napisala da je voda bila samo do koljena, tamo gdje je izraelski narod prelazio preko toga. A učenik je taj slušao i rekao, slava Bogu. Učiteljica je začuđeno pitala, pa zašto se sada raduješ ti i zašto ti vičeš slava Bogu? Pa kaže, pa kako je to silan Bog koji u vodi do koljena može potopiti svu egipatsku vojsku?
I to je upravo ono što mi trebamo s pouzdanjem doći k Bogu. Nije bitno kakav je problem, Bog nam može pomoći. Jer Bog je taj koji daje. A ljudi, ako ne žele to vjerovati, onda će pronaći način. Uvijek kažu zašto ovo, zašto ono. Ovo jutro želim da malo bacimo, samo kratko ću reći, fokus na molitvu. Ovo sam sve ispričao zato da imamo pouzdanje u Boga, jer dolazimo k silnom Bogu koji nam može pomagati u svim situacijama. I sada da vas pitam, braćo i sestre, kako ste? Jeste dobro ovoga jutra? Mnogi su dobro, mnogi su radosti. Nekome je možda prošli tjedan neko umro i on nije radostan, on je tužan. Nekome se desilo neko zlo. Ja ne mogu reći da sam radostan zato što unuk mi je u bolnici i onda čovjek jednostavno nije radostan. Ali vjerujem Bogu da Bog može učiniti i da Bog može dati upravo ono što sam čitao, pravodobnu pomoć. Tako i svako od nas, kako god ima bolest ili kako god šta, može donijeti pred Boga. Jer Bog je taj koji daje milost i Bog je taj koji nam može pomoći pravodobno da bi mogli biti osnaženi. Tako onaj koji je tužan, žalostan za onim kojemu je neko umro, Bog mu može dati utjehu. Čovjek može mu dati sa lijepim riječima, ali Bog je taj koji daje utjehu u srce. Bog je taj koji je u svakim našim problemima. Oni ljudi koji su možda u financijskim teškoćama, koji trebaju posao, koji trebaju ovoga, isto mogu doći k Bogu. Znate, život nije pravedan ponekad. Ja sam o tome razgovarao ovako sa ljudima i razmišljao. Dešava se u jednoj porodici da i muž i žena dobiju otkaz. Neko ko ima velika primanja ne dobije, a neko ko ima mala primanja dobije otkaz i onda nema od čega živjeti. Da li je Bog tada prisutan? Bog i tada može pomoći. Samo trebamo doći s pouzdanjem k njemu i moliti. Bog će dati pravodobnu pomoć u svoje vrijeme. Ili što god nas nalazi. Najbitnije od svega je, što ću staviti sada na ovo zadnje mjesto, najbitnije od svega je da nam Bog želi dati duhovnu pomoć. Tako, kogod ima nekih problema ili bilo šta, ili kušnje u životu, ili grijeh bilo kakav, može doći k Bogu i Bog će mu dati pomoć jer će ga osloboditi od toga. A najvrijednije je u životu kada smo slobodni. Jer se slažete sa mnom? Kada je čovjek slobodan od grijeha, kakav je onda čovjek? Onda je čovjek može biti radostan i vesel. Dok ga muči grijeh, dok ga muči bilo šta drugo, ne može se čovjek radovati i biti sretan. Ali kada preda Bogu život, tada svi ovi problemi idu u drugi plan. A ono što je najbitnije, najbitnije je da se mi s pouzdanjem možemo doći k Bogu svome. Tako želim da ovo jutro ustanemo, glazbenici će doći ovdje naprijed. Ne znam kroz čega god čovjek prolazi. Molim vas da se molite za mog unuka da ga Bog dotakne i da ga iscijeli do kraja da bi mogao izaći. I da li još netko ima ko bi želio javno reći da se treba moliti za njega, za je bolestan ili nešto. Ili neka podigne ruku samo. Dobro. Bog nas vidi. Također, donesimo sad Bogu ovoga jutra sve naše probleme što imamo. Ali donesimo i zahvalnosti Bogu. I dok se bude prva pjesma pjevala, kažimo Bogu šta nas muči. Kažimo Bogu problem svoj, kažimo Bogu imena ljudi za koje želimo da se molimo. Bog čuje, a crkva će ujedinjeno moliti za to. Mladi će pjevati jednu pjesmu, a onda ćemo poslije se još moliti. Pod Kristom, Tvoj Bože, mi se.
Predivna pjesma koja nam jako puno govori. I sada ćemo provesti jedno vrijeme u molitvi. Najbitnije je da ta krv zaista opere sve naše grijehe i da čistim srcem dolazimo pred Gospodina i molimo ga za njegovu milost. Ja ću zamoliti brata Mirka Kotarskog koji će se ovo jutro pomoliti i onda možemo i dalje nastaviti kad bude i slavljenje dalje i što kogo želi moliti. I za potrebe, za bolesne, za potrebe da utješi Gospodin, da Gospodin dotakne svakoga. Ako smo rekli Gospodinu naše probleme, Gospodin je čuo i On je spreman nam pomoći. Zato sa vjerom primimo to i On će to dati kada je zaista na pravodobna nam pomoć bude potrebna. Brate Mirko, izvoli.
Kráľe Bože si ty, Bola si mu vera.
Uz ovu pjesmu ćemo sakupiti dobrovoljni prilog. I dok darujemo koliko ko može svojim, sukladno svojim financijskim prilikama, imamo na umu da darujemo Bogu. I Bog će blagosloviti ako je to učinjeno zaista iz srca. Nikada neću zaboravi dan kad sam Krista susreo, kad su milost Božja, riječ i duh moj život taknuli. Ako vjeruješ srcem i priznaš ga, netko mi je rekao, će postati tvoj Gospod i grehe ti oprostiti. Otvorio si srce i rekao da Isus je uskrsao, da ti mjesto njega meni dao svoju pravednost. Dođi u moj život, zazvao ga i od toga dalje znam.
dođi duše sveti, dođi duše sveti, dođi duše sveti.
Gospodin je s nama ovdje. Jeste osjetili to? Blagoslovljeni ste svi koji ste sada ovdje, jer ovdje je sada Gospodin Bog. Svojim duhom je ovdje prisutan među nama, u nama, nad nama i sa nama je. Gospodine, molimo te da i tvoja riječ i poruka koju ja planiram prenijeti bude poruka koju ti imaš za svakoga koji je ovdje sada. Da budem instrument u tvojim rukama, Isuse, i da moje slabosti i moje nesavršenstvo ne zapriječi put tebi, tvojoj ljubavi, istini koja ti jesi za svakoga ovdje od nas. U tvoje ime molim, Isuse. Amen i vjerujem. Dobio sam priliku da podijelim s vama nešto danas i sretan sam zbog toga jer zadnje vrijeme proživljavam neko duhovno osvježenje u svojem odnosu sa Bogom, u svojoj vjeri i imam priliku danas o tome svjedočiti. Nisam se javljao, ali eto, dobio sam priliku i zato sam sretan. Međutim, to osvježenje nije počelo onako senzacionalno i bez nekakve muke. Nažalost, našao sam se pritisnut nekakvim situacijama, nekakvim okolnostima i vanjskim i unutarnjim i počeo sam razmišljati i promišljati o sebi, o svom životu, o svojoj vjeri, o odnosu s Bogom, o tome kako se to jedno s drugim isprepliče međusobno. I postavio sam si pitanje, što je najvažnije što imaš? Što je najvažnije što posjeduješ? Koja je najveća važnost u tvome svakodnevnom životu? I nadao sam se kroz proučavanje Biblije, kroz molitvu, u tim svojim potrebama, u tim svojim neugodnostima, nadao sam se da će odgovor na to pitanje u meni proizvesti nekakvu utihu, u meni proizvesti nadu, dati mi snagu da se suočim, jer mnogi su izazovi svakoga dana, neki veći, neki manji, ali nekada se i nakupe, pa bude teško, jel? I tako, malo po malo, nekako se sve počelo tako jednostavno poklapati. Tako se jednostavno sve počelo predavnom stapati. Tekstovi koje sam puno puta čitao, tekstovi koje mnoge znam, skoro pa na pamet, nekako su mi počeli otkrivati novo značenje, nekako svježije značenje. I došao sam do zaključka da ono što najvrijednije što posjedujem u ovom životu, najvrijednije što imam, je Duh Sveti u meni. Je Duh Boži koji je u meni, koji je oko mene, koji je nada mnom, koji je sa mnom, da je to nešto najvrijednije što mogu uopće posjedovati, jer to je nešto stvarno, to je nešto što mogu osjetiti, to je Boži život u meni samome. I kako mi se to sve počelo onda sklapati, naravno da se sve poklapa i sa Biblijom i sa biblijskim knjigama, jer znamo da apostol Pavao u poslanici Rimljanima kaže tko nema duha Kristovog, nije Kristov. Dakle, Duh Sveti u meni je dokaz da sam Kristov. Duh Sveti u meni je dokaz da sam Kristov izabranik. Duh Sveti u meni je dokaz da sam opravdan, jer to je, kako kaže Pavao poslanici Galačanima, ne spašavate se i niste opravdani vršenjem zakona, nego vam je Bog darovao Duha Svetoga. I to je dokaz vašega spasenja. Znamo da je gospodin Isus, piše Ivanom evanđelju, pozivao, neka svi koji su žedni dođu. Dođite svi koji ste žedni, ja ću vam dati. I u vama će nastati izvor žive vode. Žive vode koje traje u vječnost. Govori o Duhu Svetome. I još znamo da Ivanom evanđelju je rekao da će nam dati branitelja koji će nama ovdje ljudima objavljivati sve što čuje od Oca i Sina u nebu. Duh Sveti što čuje od Oca i Sina u nebeskom tronu objavljuje meni i svakome od vas koji ima Duha Svetoga ovdje sada. Dakle, u situacijama kada mi je teško, Duh Sveti koji je u meni, Bog sam kroz Duha Svetog je sa mnom u mojim patnjama. Pa koja je veća utjeha nego to? Kada se nađem pred životnim izazovima, sam Bog koji je u meni svojim Duhom Svetim mi daje snagu da se suočim sa životnim izazovima i problemima i svim zadacima koji su preda mnom. Poklapa se sve zajedno sa Biblijom i onda sam si postavio pitanje, pa da li ti je to stvarno najvažnije svakoga dana u tvome životu? I kako to uopće živjeti? Kako živjeti kao
da mi je Duh Sveti najvažniji u mome životu. Naravno, kad kažem Duh Sveti, mislim na Gospodina, koji je također jedno, i Otac i Sin i Duh su jedno. Dakle, ali Duh Sveti je onaj praktični osjećaj koji čak mogu doživjeti da je Bog sa mnom i da je Bog u meni. I zato kada govorimo o Duhom Svetu, naravno mislimo o Gospodinu. Ali Duh Sveti je u meni i mogu ga osjetiti. I tada sam odlučio podijeliti s vama ovaj tekst koji vjerujem da je za nas danas Božja riječ, a nalazi se u poslanici Galačanima. Kako, dakle, žive oni kojima je Bog na prvom mjestu, u kojima je Duh Sveti i kojima je to najveći prioritet? Poslanica Galačanima, 5. poglavlje, 16. redak, čitam nadalje. A velim, živite po duhu, pa sigurno nećete udovoljavati požudi tijela, jer tijelo žudi protiv duha, a duh protiv tijela. Da, to se dvoje međusobno protivi, tako da ne činite što biste htjeli. I tako kad sam bio u tom svom procesu razmišljanja i traženja načina kako da pobijedim sve te poteškoće koje nekada osjećam, neke unutarnje, neke vanjske, duh me, vjerujem, prisjetio na dane kada sam upoznao Isusa. Na dane kada sam upoznao Isusa i kada mi je on postao toliko stvaran u čitanju evanđelja, u kršćanima oko mene, kada sam ga upoznao i kada je bio ispred mene tako blizu, tako stvaran, da tada sam mu predao svoj život. I sada nekada kad promatram sebe i nas, kada želimo nekome pomoći da preda svoj život Isusu. I onda kao da nagovaramo ljude, kao da ih molimo da predaju svoj život Isusu. Ja kad se sjetim, kad sam ja skonto ko je Isus, da je On Gospodin Bog, da je On živ i da se ja njemu mogu obratiti, pa ja sam njega molio da se On meni smiluje. Ja sam njega molio da On primi moj život. Nije me trebao niko nagovarati da ja predam svoj život Isusu. Jer kad su mi se oči otvorile, kad sam spoznao da je to Gospodin Bog i spasitelj moje duše, spasitelj moga života, ja sam njega molio da se On meni smiluje. Ja sam trčao prema njemu da uzme moj život i da učini nešto od njega, zato što ja nisam uspio. To je moja životna priča. I tada je u mene ušla ta sila Duha Svetoga. Tada nisam imao teološko obrazovanje, čitao jesam Bibliju, ali nisam to sve doktrinalno razumio, ali u mene je ušla sila koju nikada do tada nisam ni doživio, ni nisam mogao zamisliti da postoji. Bio sam prije tih trenutaka, bio sam i mangup i nije mi bilo čudno potupce, volio sam i čak i potupce, bio sam agresivan i imao sam tu neku silu agresivnosti u sebi. Ali kad sam doživio ovu silu, to me totalno oborilo, da sam doživio nešto s čime se moja ljudska sila ne da se ne može usporediti, nego se mora pokloniti pred time, jer to je sam Bog. I sila Duha Svetoga je Božja sila. I jednom kad je osoba doživi, dešava se upravo ovo o čemu ovdje tumači što piše apostol Pavao. Da, to se dvoje protivi, međusobno protivi, tako da ne činite što biste htjeli. Nastaje na neki način jedna napetost u osobi. Odjednom duh u osobi, u čovjeku u kojega uđe, kojega primi, počinje proizvoditi plodove duha, počinje težiti ka plodovima duha, što ćemo vidjeti u ovom tekstu koje je danas. A plod moje tjelesnosti je uglavnom sebičan plod. I uglavnom je onaj plod koji me tjera na zadovoljavanje mojih nekakvih sebičnih želja i požuda, kako ovdje piše apostol Pavao. I tada nastaje određena napetost i to uopće nije čudno, nego to mora biti, ako vjerujemo u riječ. I ako je Duh Sveti u nama, ako je Duh Sveti u tebi mora postati ta napetost. Mora postati ta napetost i ta napetost između težnje duha da u tebi proizvede plod Duha Svetoga i između težnje tvoje tjelesnosti koje se opiru duhu. I zato je ovo nešto stvarno, nešto životno i iz ovoga vidimo da je apostol Pavao zaista upoznao Duha Svetoga. Da je toliko obilno isto doživio iskustvo to i onda je to njegovo svo znanje koje je imao, sve se jednostavno našlo na raspolaganju duhu i zato iz njega poteklo toliko plodno tumačenje
Biblije, toliko plodno tumačenje biblijskih tekstova, zakona starog i uglavnom njegove poslanice čine veći dio Novog Zavjeta danas. Poslanici Galačanima isto ima specifičan kontekst, u njima Pavao tumači vjernicima da nema smisla da i dalje vjeruju da se mogu opravdati pred Bogom vršenjem nekih zakonskih rituala, jer ako je Duh Sveti u njima, onda su opravdani vjerom u Boga. Kako što je Abraham bio opravdan vjerom, tako su i oni kao baštinici Abrahamovog obećanja. I stoji dalje pisano, ali pustite li Duhu da vas vodi, niste više pod zakonom. Dakle, apostol im želi reći, Duh će u vama proizvoditi plod. I taj plod je ono zbog čega je zakon uopće postojao. Samo zakon daje zabranu i zakon stavlja osudu, ali plod i Duh proizvode život. I onda nisu više pod zakonom zato što ih Duh vodi u plod Duha, u ono što je dobro, i onda u biti ispunjavaju smisao zakona svojim životom. To je vrijedilo onda za vjernike onoga vremena. Ako smo danas kršćani, to vrijedi za nas danas. Je možemo reći amen na to? Neko će možda reći, eto, apostol je rekao, nismo više pod zakonom ako nas Duh vodi. Nema više grijeha, jer ako nema zakona, nema grijeha. Da li je apostol Pavao tu postao nekakav liberalan teolog? To se možemo pitati. Čitamo dalje. Poznata su dijela tijela. To su bludnost, nečistoća, raspuštenost, idolopoklonstvo, vraćanje, neprijateljstva, svađa, ljubomornost, srdžba, sebičnosti, razdori, strančarenja, zavisti, pijanke, razuzdane gozbe i ovima slična, na koja vas unaprijed upozoravam, kako sam i prije upozorio, oni koji čine takva djela neće baštiniti kraljevstva Božjega. Dakle, Pavao ovdje ne ukida snagu zakona govoreći da više nema grijeha. Ne, on ovdje ukazuje na smisao zakona i upućuje ljude u biti da grijeh je proizvod njihove tjelesnosti. Da su to ti njihovi unutarnji nagoni koji su nekada i podsvjesni, nesvjesni, i u biti da je jedini spas u Duhu koji uđe u čovjeka i onda počne proizvoditi plod Duha. Dakle, samo praćenje zapovjedi bez Duha je nemoguće onda ispuniti sve te zakone koji su Izraelci tada trebali ispunjavati. Poznata su djela tijela. Dakle, apostol Pavao ovdje jedno veoma teško i ozbiljno upozorenje upućuje svima koji ostaju u tjelesnom načinu i razmišljanja, i življenja, i ponašanja. Oni koji čine takva djela neće baštiniti kraljevstva Božjega. Dakle, neće baštiniti kraljevstva Božjega u smislu već sada, jer Isus je rekao kraljevstvo Božje je među vama. I apostol Pavao je rekao kraljevstvo Božje nije u jelu i piću, nego u miru, pravednosti i radosti po Duhu Svetome. Dakle, ne samo da dovode svoj život u opasnost, da ga izgube za vječnost, nego već sada gube onaj blagoslov koji pripada svakome u kome je Duh Sveti, koji vjeruje i koji onda nosi taj plod Duha Svetoga. Gubi taj blagoslov sam, on štetuje. Svako štetuje, možda misli da zadovoljava sebe, da mu je ugodno, da živi u žicima, ali gubi blagoslov kraljevstva Božjeg, koje je već sada ovdje među nama. I još jedno veoma važno upozorenje koje apostol Pavao ovdje upućuje, oni koji čine takva djela neće baštiniti kraljevstva Božjega. Dakle, sami sebe takvim življenjem i ponašanjem isključuju iz kraljevstva Božjeg. To nije nešto na što pastori isključuju ljude, ili propovjednici, ili crkva. Sami sebe pred Bogom, oni koji tako čine i tako žive, isključuju. Dakle, ljudi, svako od nas je sam za sebe odgovoran pred Bogom. Sa svojim životom, svojim ponašanjem, sami odgovaramo pred Bogom kojim smjerom idemo, šta želimo baštiniti. Nekada mislimo da nas može opravdati to što se drugi ponašaju ovako, pa onda kažemo, pa eto i drugi se tako ponašaju. Pa nekada vidimo možda i ljude, radnike u crkvi koji bi trebali biti Božji sluge da se tako ponašaju, pa onda kažemo, pa eto, ako nema opravdanja,
Riječ nas upućuje, Duh Sveti je u nama i svako je odgovoran sam za svoj život i za svoje ponašanje pred Bogom. Ako ima Duha Svetoga i ako ga riječ poučava, onda ne može se opravdati da nije znao. Je li tako? Međutim, sad bi mogli reći, sve je to jednostavno, jel? Sad smo skontali, to znamo, ali iako to znamo, desi se. Desi se da se ponašamo onako ko ne želimo. Da reagiramo onako ko ne želimo. Desi se da planemo, da se naljutimo, da se živciramo. Desi se da osjetimo ljubomor, da osjetimo zavost. Desi se da kritiziramo, da ogovaramo, da misleći da želimo dobro, u biti blatimo jedni druge. Desi se. Iako znamo, iako je Duh Sveti u nama. Zašto je to tako? Zašto to nije neka jednostavna jednadžba koju jednom kad shvatiš, sve je jasno. Apostol Pavao ovdje, moram podijeliti s vama, dosta zadnjih godina uz teologiju proučavam i psihologiju i psihološko savjetovanje, kršćansko savjetovanje i sad na studiju socijalnog rada i zadivljen sam kad vidim sva otkrića koje danas znanosti pokušavaju odgovoriti na ljudsko ponašanje, meni, vjerujem po Duhu Svetome, vidim da je već sve i u Bibliji predviđeno. Dakle, postoji protivljenje u nama između duha, između naše tjelesnosti. I neke načine na koja nas naša tjelesnost priječava da u nama se rodi plod Duha Svetoga, nisu nam uvijek jasni. Postoje neki nagoni u nama koje naša tjelesnost proizvodi, koje ne znamo ni sami odjednom kako se pojave. Evo, moje iskustvo je jučer popodne. Jučer mi je bio super dan, bio sam na ispitu, položio sam ispit koji mi je bio jako važan, dobio sam peticu, pojao sam ćevape u Orašju, vratio sam se kući, počeo sam finiširati propovjed koju već neko vrijeme pripremam i bio sam oduševljen ovom istinom koju sada mogu s vama podijeliti. Međutim, iako sam bio oduševljen s tom istinom, iako je to istina, desilo mi se da sam prvo, jedna osoba je reagirala u mojem društvu nekako kako se meni nije sviđalo, iz mene izašlo, nešto sam zagalamio. Opa. Onda sam za pola sata kasnije čuo preko telefona neku vijest koja isto mi nije pasla i opet sam reagirao kritizerski. Isto tako, koliko god sam oduševljen sa ovom porukom i sa Duhom Svetim u meni, poslao sam poruke nekoliko prijatelja, da li je neko možda se izađe van, niko nije, i opet krene mi se, jadan, ja sam, ovo ono. Jel? Dakle, to što je to istina, to što smo mi spoznali, ne može nas izbaviti uvijek od svake situacije. Postoji određen trud i napor koji moramo proći. Postoji određeno to napetost, postoji ta izvjesna nekada i patnja, nekada u tim mislim ostajemo duže, nekada ljudi se bore duže s obeshrabrenjem, sa frustracijom, sa depresivnošću, sa grijehom. Bore se i bore zato što je to određena napetost koja je u nama. Međutim, postoji jedan dio koji je do nas. Apostol Pavao ovdje objašnjava, ali pustite li duhu da vas vodi? Pustite li duhu da vas vodi? Dakle, određeno ponašanje od nas se očekuje razmišljanje i stav da puštamo duha da nas vodi, jel? Kuda da nas vodi? Ajmo sada dalje pročitati. Od 22. retka. Naprotiv, plod su duha, ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, uzdržljivost. Protiv ovih ne postoji nikakav zakon, zapisuje apostol Pavao. Dakle, vjerujem da je jedan od prvih koraka taj, fokusirati se na to. Fokusirati se na plod duha. Da nam to postane prioritet u našem životu. To onda potiskuje i tjelesnost u nama, i ove negativne misli, jer u biti protiv toga nema nikakvog zakona, zato što je to ono što je dobro. To je onaj Božji naum u nama, ljudi. Duh Sveti je u nama, Bog nam je dao Duha Svetog sa svrhom i sa namjenom. A ta namjena je da donosimo rod. Da donosimo plod duha. I duh nas uvađa u istinu kako je Isus u evanđelju, Isusove riječi u evanđelju po Ivanu su zapisani. On nas uvodi u istinu, on nam objavljuje i oca i sina i on nas uvodi i u vječan život, ali i njegova svrha je da u nama donosi plod. I onda živimo onu svrhu zbog koje postojimo.
da prije svega donosimo plod Duha Svetoga i onda se to očituje naravno u svim ostalim važnim područjima naših života. Obitelj, posao, zajednica, brige, brige i obaveze koje nas muče, puno ćemo prije nadići ako se fokusiramo na plod Duha u našem životu, nego ako se opiremo stalno životu i izazovima koje onda nosi i bunimo se u našoj tjelesnosti, jel? Ako imamo život po duhu, evo, podsvjesno sam preskočio ovaj redak. Nakon ovog slijedi jedan redak koji nije lako ni pročitati. Nije lako ni pročitati nekada, a kamoli stati na ovom mjestu i propovijedati ga. Jer nas poziva na nešto strašno. Poziva nas na nešto strašno, evo, ja sam je sada podsvjesno preskočio. Vidite kako funkcionira nekad, možda čak i tjelesnost. Dakle, 24. redak. Oni koji pripadaju Kristu Isusu, razapeli su svoje tijelo s njegovim strastima i požudama. Uf. Koliko god sam nesavršen, toliko god ne smijem propuštati Božju riječ ovdje pred vama. I ona obavezuje sve nas i ne smijemo izostaviti i prilagođavati je sebi i svojem životu, nego moramo je propovijedati onako kako stoji zapisano i onako kako su je oni koji su ju zapisali propovijedali. Dakle, ovu riječ je napisao čovjek za kojeg znamo koliko je bio spreman podnijeti i trpjeti za širenje evanđelja, apostol Pavao. Znamo da je mnogo puta i bio i kažnjavan i tučen i da je proživio svakakve strahote radi toga i zato kad on to zapisuje, ne zapisuje kao nekad danas što mi, kažem mi, kad kažem mi, mislim na nas koji propovijedamo i koji se bavimo teologijom, znate ono na slonjaču sa kavom i sada kako da ja protumačim crkvi ovaj stih. Ja koji sjedim u naslonjaču, pijem kavu, pored mene radijator, kako da ja protumačim crkvi ovaj stih koji je zapisao apostol Pavao. Apostol Pavao ga je zapisao, ali gospodin Isus je to proživio. Gospodin Isus je bio pribijen na križ, gospodin Isus je bio mučen i izrugivan i nekada imam dojam, počinjem od sebe, kada hodam po našim ulicama i na raskršćima vidimo raspela sa statuom koja simbolizira Isusa Krista, možda malo onako, evo ova religija i to. A nemojmo zaboraviti da je Božji sin visio na križu. Da je Božji sin prošao muku, da je prošao padnju, da je prošao izrugivanje i to ne radi svoga grijeha. Ne radi svoga grijeha je prošao to. Nije ništa skrivio i proživio je to. I doživio je to i pristoje na to. I umro je i uskrsno. Ali apostol Pavao ovdje: oni koji pripadaju Kristu Isusu razapeli su svoje tijelo s njegovim strastima i požudama. Mnoge stvari nam nisu uvijek jasne, reagiramo, kako sam i rekao, iz nekakvih naših nagona, nekada iz gubimo kontrolu. Prvi korak je u tome svemu osvijestiti to. Osvijestiti to i sa maksimalnom ozbiljnošću shvatiti svoju tjelesnost i grijeh u koje nas ona vodi. Sa maksimalnom ozbiljnošću se, jer kao što je apostol Pavao u poslanici Korinčanima zapisao: naprotiv, ja bijem svoje tijelo i vučem ga kao roba, da sam ne budem odbačen pošto sam drugima propovijedao. Ljudi, danas da je apostol Pavao ovdje s nama, možda bi ga proglasili fanatikom, zar ne? Možda bi ga proglasili s fanatikom, jer kako on to bije svoje tijelo? Kako on to bije se? Zar ne zna on da je Bog milostiv? Zar ne zna on koliko je široko Božje srce? Ali apostol sam je toliko ozbiljno shvatio svoj grijeh, kome se Bog sam objavio i koji je u biti bio onaj koji je objavio tu poruku milosti narodima i svim budućim generacijama, on sam piše za sebe da bije svoje tijelo. Disciplinira ga, steguje ga, jer je svjestan kuda ga vodi ta tjelesnost. I zašto? Zašto se dešava da nakon tih početnih iskustava koje doživimo sa Bogom, kad
tolika sila Duha Svetoga uđe u naš život i kada smo toliko oduševljeni, toliko pazimo na svoje posvećenje i toliko se odupiremo tim iskušenjima svim, da budemo onako, kad dođemo u crkvu, među one koji duže sjede u crkvu, ovo, malo nam se čudovi kršćani koji sjede 10, 15, 20 godina u crkvi, jel, ovo je malo, jel? A zašto oni koji nekada duže sjede u crkvenim klupama, jednostavno izgube tu svježinu, izgube taj svježi kontakt. Ovo i mene ide koji vas, nije mi lako ovo govoriti uopće, ali takva je riječ. Može biti da s vremenom nekako te tjelesne i nagone i potrebe počinjemo malo previše cijeniti, a malo manje cijeniti ono što duh u nama proizvodi. I tako s vremenom onda se gubi ta svježina duha u vjernicima i na kraju čak možemo svjedočiti da osoba postane čak i nominalni vjernik. A pitanje je da li uopće Duh Sveti u toj osobi, a ona sebe naziva vjernikom. Ja vjerujem da je to moguće, iako nisam Bog i ne mogu vidjeti ljudsko srce, ali po životima nekih ljudi jednostavno ne mogu, a da ne vidim da nema ploda Duha Svetoga, a oni se smatraju vjernici. Jel? Nisam tu da sudim, jednostavno tumačim ovo da bi što bolje to razumjeli. Dakle, moguće je da sami ne pustimo dovoljno duhu da u nama proizvodi plod duha, nego da nekako počnemo prioritete vidjeti u ovim tjelesnim potrebama koje imamo. Jel? Ali upozorenje je jasno. Čitam dalje, 25. Ako imamo život po duhu, slijedimo duha. Opet apostol Pavao nakon svega ovoga. Želi reći, ali u duhu vam je život. Sve ovo ostalo, ako nije u duhu, nema život, ne nosi život za vas. U duhu vam je život i onda slijedite duha, bez obzira koliko se privlačno čini ono drugo. Slijedite duha i slijedite plod duha. I onda, kada se prioriteti poslože tako i kada se stvarno osoba fokusira na to u sili i snazi Duha Svetoga, po Božoj milosti jel, i s vjerom, onda ima napretka, ima rasta u duhu, ima ploda. Jel. I onda smo na tom putu života koji nas jedino duh može voditi. I duh vodi za Isusom. Duh vodi u plod duha. Zar nije plod duha zapravo Isus među nama, Isus u nama? Zar nije to Isus, ljudi? Plod su duha ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, uzdržljivost. Pa to je Isus sam. I to je Isus sam kakav je bio, ali to je i nebo između ostalog. Zar nije to i nebo? Ljubav, radost, mir. Dakle, duh u nama nas vodi za Isusom, rađamo plodom Duha Svetoga i vodi nas u nebo gdje će još više rađati u nama plodom duha i gdje će to biti jedno nebesko stanje onda o kojem apostol Pavao piše. Koje su opet prepreke na tom putu? Šta nas priječava? Ne težimo za taštom slavom. Ne izazivajmo jedan drugoga i ne zavidimo jedan drugom. Dakle, opet duhu se ispriječava taj naš stav koji se često očituje među nama. Želja za slavom, želja za pokazivanjem, želja da budem bolji od drugoga, želja da budem uspješniji od drugoga i onda zavidim drugome ako je uspješniji. Ne radujem se njegovom uspjehu, nego mu zavidim. Nisam sretan kada vidim da drugi napreduju, nego im zavidim. I onda iz toga proizlaze i izazivanja i evo, vidimo i zavist. Kako praktično pustiti duhu da nas vodi? Ja vjerujem da je jedan od načina taj da budemo spremni da se mijenjamo. Da budemo spremni da se mijenjamo bez obzira bili mladi, stariji ili bili puno stariji. Da budemo uvijek spremni da se mijenjamo, da se prilagođavamo, da budemo fleksibilni i da umjesto da se ovo dešava među nama, ja vjerujem da duh proizvodi ovo. Umjesto ovog, ponos, taština, izazivanje, svađa, ljubomora, zavist, dešava se ovo. Dešava se ovo. Žalosno je kada to vidimo da se dešava između onih koji bi trebali biti vođe po pozivu svom, pa vidimo da se između ljudi koji su vođe često dešava to umjesto ovo. Koliko bi jača bila Kristova crkva da se dešava ovo između vođa? Koliko bi to bilo jače? Da slijedimo duha do te mjere da se ovo dešava među nama. Danas je baš, imam priliku posvjedočiti o jednom bratu, danas mu je rođendan i čestito sam mu rođendan. Nije iz naše zajednice, nije iz Osijeka, danas mu je 61. rođendan i on mi je jedan brat koji mi je primjer ove osjetljivosti za duha. Dakle, stariji je od nas,
mene i moje generacije može nam biti otac po godinama, ima djecu naših godina, proživio je svašta u životu, je li iskusan je i mudar i on se često s nama druži mlađima. Međutim, kada se on druži s nama mlađima, ja vidim u njemu tu osjetljivost i tu mekoću karaktera, mekoću duha o njemu. I on je, iako je puno stariji, iskusniji, mudriji i zna to. Jer vidi, prepoznaje u nekome koje je mlađi mladost i prepoznaje nezrelost. Ali on je spreman s nama biti ovako i nekako se i dalje prilagođavati s nama i oblikovati se prema nama, jer je i dalje osjetljiv na sebe, na duha u sebi i na to da i dalje je on pozvan da donosi ploda. Ne samo da sad drugima govore kako oni trebaju živjeti. Meni je to tako svjedočanstvo i danas sam mu čestito rođendan i rekao, vi ste mi jedan od velikih uzora, Bog vas bogoslovi, hvala vam na tome. I to je ono što ja vjerujem da je način kako pustiti duhu da nas slijedi. Još jedan način je biti spreman izaći iz zone vlastite udobnosti. Često se naviknemo na neka određena ponašanja, često se naviknemo na određene navike, tu nam postane udobno i onda eto, takav sam, neću se mijenjati, evo, takav sam, eto. Neko možda, nekom ne ide toliko čitanje Biblije i ne ide mu toliko, ne voli toliko zajedništvo ili te navike koje su dobre i koje trebamo gajiti, unatoč tome što nam nije uvijek ugodno, neko jednostavno nakon nekog vremena kaže, ma ja sam takav, jel? Nisam toliko za čitanje, ili neko kaže nisam toliko za druženje. Ja vjerujem da duh u nama proizvodi tu želju i tu potrebu da čak idemo i da se mijenja naš karakter kroz to. Da se mijenja naš karakter, da postajemo ljudi koji žele zajedništvo, koji, iako nisu možda toliko ljubitelji čitanja, da čitaju, zato što je to Božja riječ, zato što je duh Božji u toj riječi i to im je hrana bez koje u biti ne mogu. Isto tako ima i onih možda koji su samo za druženje ili samo su za nekakvu zabavu i možda im je opravdanje, joj, pa ja sam išao onako lepršav tip, ja volim zabavu, ja volim da sve bude super. Tako ima je možda potrebno da provedu određeno vrijeme malo i u samoći, u promišljanju, u intimnom odnosu s Bogom, da čuju što im želi reći, da čuju kud ih duh vodi. I ovo možemo primijeniti na razne vrste ponašanja, na razne vrste navike koje imamo. Naprimjer, alkohol. Neko možda jednostavno je u povremenom pijenju pronašao nekakvu svoju zonu udobnosti. I onda, kad god malo neka frka panika, malo potegnemo i onda nas to smiri. Nakon jednog ili dva alkoholna pića se ne postaje alkoholičar. Međutim, ta navika u osobi s vremenom stvara tu zonu udobnosti u kojoj se osoba počinje osjećati sigurno, zaštićeno, utješeno, ali kemija koja je u alkoholu s vremenom stvara potrebu za sve više i više i tako nastaje ovisnost, jel? Tako nastaje alkoholizam. Dakle, vidimo da u jednom odlomku opet toliko bogatstvo mudrosti za mnoga područja našeg života i zato apostol Pavo kaže Galačanima, nije zakon taj, nego duh. Jer vidimo, ako nekome koji ima problema sa nekim porokom nametnemo zakon, pitanje je da li će mu to pomoći. Ali ako od njega uđe duh sveti, onda to je pomoć koja mu je potrebna. Jer o tome trebamo svjedočiti ljudima i na to ih upućivati, ali to ne možemo vjerodostojno činiti ako u našem životu plod duha svetoga nije vidljiv. Ne možemo, jer puno lakše je nekada pričati, nego živjeti. I ljudi to vide, ljudi to znaju i zato je prije svega smo pozvani da mi donosimo plod duha i da to bude naše svjedočanstvo i da onda to bude ono što propovjedamo drugima. Braćo, ako i upadne tko u kakav prekršaj, takvog vi duhovni ispravljajte u duhu blagosti. Drugim riječima, ako si duhovan, onda si blag. Ha. A? Kako to zvuči? Ako si duhovan, onda si blag. Evo, jasna je poruka. Dakle, vi koji ste duhovni možda drugi, ako ste duhovni, a oni nisu dovoljno duhovni, onda ćete ih ispravljati u duhu blagosti. Ne džonom, ne emotikom, ne Biblijom u glavu, nego u duhu blagosti. To je dokaz tvoje duhovnosti i moje duhovnosti kada je neko slab, kada mu treba pomoć, kada mu treba podrška, ispravljat ću ga u duhu blagosti.
I dalje stoji pisano, nosite bremena na druga. Na to se misli. Kada neko kaska, kada neko zaostaje, u blagosti nosimo bremena jedni drugoga. I tako se spaja cijelo tijelo. I slabiji, i jači, i duhovni, i manje duhovni, i siromašni, i bogatiji, i zdravi, i bolesni, i obrazovani, i neobrazovani. To nastaje kada tako slijedimo ovu riječ. I pazi na samoga sebe da i ti ne budeš iskušan. U svakome trenutku moga života moram biti svjestan da me sutra može zadesiti kakvo iskušenje. Da me sutra može zadesiti kakva situacija zbog koje sam danas nekoga kritizirao. I ruku na srce kada iskreno promotrim kada najviše kritiziram, kada sam najogorčeniji, velikoj većini slučajeva je kada me moj grijeh smeta kod drugoga. Kada me moj grijeh provocira kod drugoga. I onda ga kritiziram, ali eto, po Božoj milosti i po Duhu Svetome prođe neka dan, neka dva, i onda skontam, u biti šta je mene toliko, zašto sam tako reagirao ljutito. Moram vam reći dok slušate propovijed sada ovdje i to neka vam ostane za kraj. Naša tjelesnost tako funkcionira i postoje takvi nagoni u nama koji u nama stvaraju otpore duhu. Otpore duhu. I zato je moguće i čitati Bibliju nekad i dolaziti u crkvu, redovno slušati propovjed, a ne u biti proizvoditi ono što duh u nama treba proizvesti, plod duha. Zašto? Zato što naša tjelesnost proizvodi otpore koje nas sprečavaju tome, a to su otpori tipa, znamo da većinu ljudi koji zaustavite i pitate da li vjeruju i počnete svjedočiti o Kristu, će vam reći, a pogledaj one svećenike. Jela? Prvi taj otpor koji u nama je da odmah gledamo od druge. Ili neko kog možda duh počne, možda i za vrijeme ove propovjedi, kog duh počne podsjećati na njegovo područje života u kojem duh želi napraviti proboj i roditi plod u tvome životu. Tebe možda se javlja u mislima, pa kako oni drugi? Kako oni gore ili oni dole ili oni iza? Kako oni? Zašto bi ja? E to je ta tjelesnost o kojoj Pavao ovdje tumači. To je to što spriječava da duh rodi plodom u tebi. I to u mrtvi, kako piše u poslanici Kološanima, oni usmrćuju tu tjelesnost u sebi, oni u kojima je duh sveti, oni koji su Kristovi. Takve otpore kad prepoznaš u sebi, to je ta tjelesnost koja spriječava da duh u tebi rodi plodom. Moje iskustvo je baš takvo, jer znam da propovjedi koje su u meni proizvele često te nekakvu gorčinu, gdje sam onda gledao propovjednika, šta on pametuje, pogledaj njega. Kad me to toliko pogodilo da sam onda taj otpor je u meni proizveo to da sam se usmjerio na propovjednika i na njega, na njegovu teologiju, na njegov život i u biti to mi je bila obrana da shvatim da je riječ upućena meni i da duh u meni proizvodi sad taj plod i radi proboj u meni. I uvijek nakon takvih iskustava, kad je prošlo neko vrijeme, sam skonto u biti da je se desio proboj u meni. Da je prva reakcija moja bila otpor, da je prva reakcija moja bila protivljenje protiv propovjednika, protiv pastora, protiv crkve, svega. A onda nakon nekog vremena vidio sam da se desio proboj i da je duh onda počeo proizvoditi plod. Zato kada prepoznajete takve otpore u sebi, znajte da je to ta tjelesnost koja vas sprječava da rodite plodom. Ali Duha Svetog ne može ništa zaustaviti. Duh Sveti je takva sila koja kad uđe u čovjeka, moramo vjerovati to, jer vjerom hranimo duha u sebi. Da je on takva sila, da će probiti i kroz naše propuste, da će probiti i kroz naše slabosti, da će probiti i kroz naše nesavršenosti, da će probiti i kroz naše bolesti, da će doći iscjeljenje, da će doći plod, da će doći vjera, da će doći nada. To je onda naša snaga. To vjerujemo i tako hranimo duha u sebi. S time i tako nastaje plod. Vjerom hranimo duha. Neka on onda proizvodi plod u nama i onda nastaje ovo. Čvrsto. Da. Ono što mene najviše oduševljava je, nažalost, ne mogu svaki dan vidjeti čuda, ni iscjeljenja, ni ozdravljenja, niti čuda druge naravi, Božja čuda,
ni probuđenje neko veliko ovdje među nama i u našim gradovima, u našoj državi, ali što me oduševljava je to što svaki dan imam priliku i mogu vidjeti čudo ploda duha u mom životu. Svaki dan imam priliku iskazati ljubav. Svaki dan. Svaki dan imam priliku za radost. Svaki dan imam priliku se sjetiti mira u Bogu, iskusiti taj mir i širiti taj mir. Svaki dan imam priliku za strpljenje. Itekako imam svaki dan priliku za strpljenje u svom životu. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, to je nešto što ne ovisi o okolnostima, to je nešto što ne ovisi o crkvi, o crkvama, o denominacijama, o teologijama. To je ono što duh proizvodi u nama. To je Božja volja i Božji naum za sve nas. I našom vjerom i našim stavom i našom ozbiljnošću i našim predanjem mi to potpirujemo i onda taj plod dolazi, taj plod ostaje. I taj plod onda ostaje za vječnost. Pomolit ću se još. Gospodine, hvala ti na tvome duhu koji je u nama. Nismo dostojni, a toliko si nas darovao, toliko si nam se smilovao, da si sam u nama svojim duhom prisutan, Isuse. U nama ovakvima kakvi jesmo. Hvala ti na tome, Gospodine, pomozi nam da donosimo rod, da svjedočimo rodom, da ti ugodimo rodom, da ljubimo jedni druge, da se ponizujemo jedni ispred drugih, da budemo strpljivi i blagi, Gospodine. Pomozi onima i svima nama koji imamo, jer svi imamo slabosti, i onima oko nas da budu s nama i da nas podnesu u tim slabostima, Gospodine, i da jednostavno po ljubavi i po takvom zajedništu budemo prepoznati kao tvoj Isuse, a i mi onda od toga, Gospodine, uživamo, i to je taj plod koji nas nasičuje, koji nas hrani, i to je taj vječan plod, Isuse. Vjerujemo, ispovijedamo, zahvaljujemo u tvoje ime. Amen. Želim Boži blagoslov svima i nadam se da ste nešto od ovoga primili. Hvala bratu Marku na poučnoj riječi koju nam je govorio. Želim samo podsjetiti na kraju, srijeda 18 sati, kada je ponovno okupljanje. Nemojmo ni to zaboravljati. Znači, srijeda 18. U petak 18 sati sve crkvena post i molitva. Subota, vjenčanje brata Mateja. Dođimo, nađimo se u tome i živimo ovaj tjedan kako smo čuli u propovjedi. Neka vas Bog sve blagoslovi. Pođimo u miru Božem.